Gospodine potpredsjedniče vlade i ministre obrane Republike Hrvatske, 9. hrvatski kontingent postrojen je i spreman za upućivanje u misiju odlučna potpora. Molim, izvršite pregled. Prijavak predao zapovjednik 9. hrvatskog kontingenta, brigadir Dražen Resler. Gospodo, vojnici, vojnikinje, dočasnici, časnici 9. kontingenta, pozdrav domovini! Pozdrav! I vaša je zadaća u narednih 6 mjeseci ustrajati u tome i učiniti barem nekoliko malih koraka do toga konačnog cilja. Kao i vaši prethodnici, profesionalno i savjesno odrađujte svoje zadaće, ali pri tome stalno imajte na umu kako ste gosti u Afganistanu i kako ste u službi jedne nadasve plemenite zadaće stvaranja bolje i sretnije budućnosti za njegove stanovnike. Sve što činite prilikom izvršavanja dobivenih zadaća može imati dalekosežne posljedice. Povjerenje se dugo gradi, a ruši u trenutku. Nemojte to nikada zaboraviti i budite uvijek prepoznatljivi po odgovornosti kojom pristupate svakoj dobivenoj zadaći i poštovanju koje iskazujete svojim afganistanskim domaćinima kakvi ste bili i do sada. Vrhunski uvježbani, u potpunosti opremljeni, kvalitetnom hrvatskom opremom i naoružanjem, profesionalni i vjerodostojni, vi ste temelj i duša sustava kojemu se ponosim biti na čelu. Danas ponovno gradimo sustav kakav zaslužujete. Obnavljamo hrvatsku vojsku polako, ali odlučno. Uvjeren sam i kako ćete nastaviti tradiciju humanosti i razumijevanja za žitelje Afganistana i njihovu kulturu i običaje. Upravo ta plemenitost hrvatskog vojnika, kontingenta, je ono što nas čini prepoznatljivima. U misiju, tijekom obavljanja zadaća, neka vam sigurnost bude uvijek na prvom mjestu. Pazite na vlastitu sigurnost i na sigurnost vaših suboraca. Naš doprinos u obuci i mentoriranju afganistanskih sigurnosnih snaga iznimno cijene Afganistanci, ali i ostali sudionici misije, od kojih često dobijam pohvale za vaš rad i doprinos cjelokupnoj ulozi misije odlučna potpora. Od svakog od vas očekujem visoku razinu odgovornosti, poštivanja zapovjeđenih sigurnosnih procedura i postupaka u provedbi zadaća kako bi adekvatno odgovorili na moguće rizike te se sretno vratili u domovinu svojim obiteljima, prijateljima i zajednici. Prema tome, zaštita snaga mora biti imperativ. Prvi put idemo u misiju. To mi je, ja kažem, nekako obiteljska tradicija. Pokojna mama je bila 3 puta kao medicinski tehničar, a meni je ovo prvi put. Meni je cilj, ja idem kao savjetnički tim, znači prenijeti svoja znanja i vještine, biti otvorena za suradnju i nadam se da ću naučiti nešto novo. Vrati se sa znanjem. Pripadnica sam Force Protection Voda, zadužena za osiguranje savjetnika afganistanskih snaga. Sad ste glavni. Moce. Ne.